Sasvim u skladu s evropskim vrijednostima koje promovira vladajuća koalicija je i sljedeća vijest. Saborski zastupnik i predstavnik romske manjine fizički je napao Suzanu Krčmar, predsjednicu Saveza Roma Kalisara. To su za RTL ekskluzivno potvrdili sudionici sastanka na kojem se incident dogodio. Sad se svi zgražio na Kajtazijev karate napad na kolegicu iz udruge Roma, ali svi zaboravljaju kako je Kajtazi koalicijski partner HDZ-a. A u HDZ-u tu i tamo vole nasrnuti na žene. Svoje žene, na tuđe žene, nema veze, ne bira se. Hadouken! Dakle, omalovažavanje žene je na neki način dio koalicijskog sporazuma kojeg je Veljko Kajtazi možda malo prerevno primijenio, kao da je to onaj stari HDZ, recimo. Osim toga, za Kajtazija se sumnja da je izvlačio novac iz svoje romske udruge, građevinske poslove bez natječaja davao svome sinu, a na račun udruge tiskao knjige o sebi, naručivao svoje portrete i filmsku biografiju. Jedna od njegovih knjiga dirljivo se zove Snovi jednog Roma. Pa evo što je bio san toga Roma. Pobrinuo se za to Veljko Kajtazi, koji je navodno poželio kip u prirodnoj veličini u karate pozi. Da, Kajtazi je zamislio da taj kip bude u karate pozi pred arenom u Puli, te da se plati državnim novcem. Barem tako piše tjednik Nacional. Imamo i fotografiju makete kipa koji je navodno trebao narasti do prirodne veličine. Premda Kajtazijev san nekima izgleda kao noćna mora, ne treba baš biti toliko kritičan. Prije svega, ako spomenik treba biti od bakra, to ne bi bilo ni tako skupo. Materijal je vjerojatno već prikupljen, dakle treba platiti samo ruke. I na posljedku svega, zbog svojih zasluga za integraciju romske zajednice u Hrvatsku demokratsku zajednicu, za prihvaćanje njihovih vrijednosti, lopovluka, bahatluka i mizoginije, ovaj Rom doista je zaslužio da mu se ostvare snovi. A tko će nego mi? It is with tremendous honor that we present this memorial, which will stand always as a celebration to the indomitable spirit of man. Philadelphia salutes its favorite son, Veljko Kajtazi. E sad, zašto je Kajtazi svoj spomenik poželio postaviti baš ispred pulske arene? Teško je to reći, možda misli da su je sagradili njegovi.